Vinkovčanin Mladen Tomić, inače djelatnik Vinkovačke televizije, dio je hrvatske 13-člane paraolimpijske reprezentacije koja je nastupila na svjetskom prvenstvu u atletici za osobe s invaliditetom kojemu je od 14. srpnja do danas domaćin bio London. Mladen Tomić nastupio je sinoć u disciplini kugla u kategoriji F42 natkoljena amputacija. Bacivši kuglu 12 metara, 36 cm, bio je šesti, baš kao i prošloga rujna na paraolimpijskim igrama u Riju. Rezultat je to s kojim sam Tomić nije zadovoljan i to ne zbog pozicije na svjetskoj rang ljestvici, jer šesto mjesto je, imajući u vidu uvjete u kojima trenira, izvrsno postignuće, nego zbog činjenice da je bacao manje od očekivanog te nije popravio osobni rekord što mu je bio osnovni londonski cilj. Inače, na svjetskom prvenstvu u atletici za osobe s invaliditetom u Londonu podijeljeno je 213 medalja za koje se tijekom 10 dana natjecanja borilo više od 1300 sportaša. Hrvatska paraolimpijska atletska reprezentacija vraća se kući s 5 osvojenih odličja. Zlato Mikele Ristovski u skoku u dalj, 2 srebrne osvojili su Zoran Talić u skoku u dalj i Miroslav Petković u disku, te 2 brončane diskaša Ivana Katanušića i Velimira Šandora.